Karlovčani, dragi gosti, prijatelji i uzvanici. Započinje ceremonijal svečanog otvaranja Karlovačkih dana piva. Kroz program će nas voditi jedna od naših najpoznatijih sugrađanki, koja će biti večeras naša najjača karika, siša sa 8. kata, Danijela Trgović. Dragi Karlovčani, dobra večer, dragi gosti ovog prelijepog grada na 4 rijeke, dobrodošli na desnu obalu Korane na koliko? 8 prekrasnih dana piva 25. u ovom tradicionalnom uspješnom nizu. Kad su mi rekli da ćemo se ponovno vidjeti ovdje na obali Korane, sjetila sam se prvih dana piva, bilo je to prije 25 godina. Dakle, grad Karlovac, Karlovačka pivovara i svi vi koji se ovako već godinama družite, zabavljate, ispirete i hladite grla ovim lijepim žutom kapljicama, slavimo svojevrsni srebrni pir. Stoga molim jedan pljesak za sve ljude koje ste danas mogli vidjeti u povorci, koja je išla od Karlovačke pivovare. A još topliji pljesak molim za ljude koji će doći na pozornicu, jer što bi ovakva fešta bila bez majstora, meštara ceremonije ili kako bismo mi mladi rekli MC-a. Prvi MC ili majstor ceremonije je dobro znano vam lice, prvi čovjek grada Karlovca, gradonačelnik Damir Jelić. Nakon gradonačelnika, predsjednik uprave Karlovačke pivovare, gospodin Aleksandar Geršbacher. Tu je gospodin Aleksandar, a s njima je i Zvonimir Nemet, direktor lanca opskrbe Karlovačke pivovare, inače doktor za pivo, pivarski majstor i čovjek koji nam donosi zanimljiva piva i ovo posebno to festivalsko pivo koje imamo prigodu kušati. Ja sam vaša ljubka domaćica večeras, ovo su gospoda koja odlučuju o vašoj svakodnevici tekuće i ono manje tekuće ovdje u gradu Karlovcu, a šta bi ovakva fešta bila bez jedne osobe koja će sve donijeti na svojim plećima i podići raspoloženje svojim dobrim glasom, dobra vila ili kuma ove manifestacije, s obzirom da je riječ o pivu, onda je to nadkelnerica, oberica, ponosna Karlovčanka, operna primadona, prvakinja opere Ivanka Vojkovac. Eto, kada su se svi popili na pozornicu, mi smo ovdje improvizirali jednu malu pivnicu, nije doduše češka, već je karlovačka. Naši gosti će zauzeti mjesta u našem ugostiteljskom objektu ovdje u svečanoj loži, fotografi će fotografirati, a Danijel Martinović, koji nije sin Danijele Martinović iz neke njezine zatajene veze, je maestro koji će ravnati 3 puhačim orkestrima. Tu je dakle limena glazba Bratske nam Bugarese, onda nam je tu i puhački orkestar Ravna Gora i puhački orkestar domaćina grada Karlovca. Vrijeme za jednu Dixi paradu.
Tako, sa pivom, najboljom pivom Karlovačko, naravno. Ovo su 25. dani piva, ti jako nešto malo stariji od 25 godina. Samo malo. Pamtiš kad si prvi put kušala pivo? Kad sam bila mala, pa morala sam liznut malo iz čaše. Dobro, voliš pivo s pijenom ili bez pijene? S pijenom. Koliko se često pijeniš? Kako kada? Pivo s alkoholom ili bez alkohola? Naravno, s alkoholom. Jer što je muškarac bez brkova? Naravno, a ovu dječju radost to ne pijem. Poštovane Karlovčanke, dragi Karlovčani, svi naši gosti iz Hrvatska i šire, eto 25. godina je ovdje sada i 25 godina smo već zajedno. Uistinu izražavam sreću zbog ovog našeg zajedništva, jer pivo je, usudio bi se reći, nešto što svi živimo zato što je obiteljsko piće. Izuzetno mi je drago zbog druženja obitelji ovdje, drago mi je što naš grad koji je u srcu Hrvatske na neki način pokazuje svoju srčanost, a to je dobrodošlica koju izražavamo pivom. Eto u ova ljetna sparna vremena kažu da neće biti previše kiše, da će se temperatura pomalo stabilizirati. Ja vam svima želim stvarno dobru zabavu i jedan osjećaj sreće u našem gradu, jer ova naša dobrodošlica će trajati ne samo 8 dana, nego će se rastegnuti puno dalje. Drago mi je zbog naše suradnje s Karlovačkom pivovarom, jer u sljedećim godinama krećemo još korak dalje, još u bolju feštu ovdje u Skoranu. Dakle, eto, u tom duhu zajedništva želim vam puno dobre zabave i uistinu ovdje ona završnica dobro sjeda. Živjeli! Dobar večer. Karlovačka pivovara ponosna je što je dio Dana piva od njihovog početka. Pivo je sjajan proizvod, pivo nam pruža užitak. Uživajte u danima piva, našem posebnom pivu i sjajnom zabavnom programu. Volim dane piva. Najljepša hvala gospodinu Gershbacheru. Sad bi neki rekli papa je ponovno među nama, sjajan hrvatski. Dame i gospodo, dakle, govori su iza nas. Ova bačvica nestrpljivo čeka, ali prije bačve mora se na ovom jarbolu zavioriti barjak dana piva. A naša nadkelnerica Ivanka Bojkovac, ti moraš izdati zapovjed. Nek se digne barjak dana piva. Barjak dana piva je na jarbolu i bit će tu do 3. dakle, rujna, koliko traju dani piva. Ja sada molim gospodu Gershbachera, gospodina Nemeta. It's time, to znači vrijeme je za, dakle, ritualno razbijanje bačvice. Ja to nisam nikad gledala. Čekajte, doktore Nemet, zašto ove kute? Zbog zaštite. Pivo će letiti na sve strane, tako da ovoga dobili zaštitice. Dakle, zaštitice, ovo je svojevrsna zaštita od piva. Da. Pivo ne podjeće, ali niz grlo svakako. Vidim da predsjednik uprave ipak ima malo bolju kuticu. Bolju, pa on je predsjednik. To tako. Damire, ti nemaš nikakvu kutu, ti imaš Ivanku i mene. Evo pa priđite bačvi, sada ćemo vidjeti kako se to radi. Trebamo li kriglje neke pripremiti?
molim te. Evo, dragi posjetitelji, dragi posjetitelji, što niste uspjeli vidjeti ovako golim okom, vidjet ćete zahvaljujući kamerama. Dakle, Zvonimir je držao, ako se ne varam, čepić i malj. Ivanka, to je žena od akcije. Damire, ti ćeš tu pomoći, mi ćemo rastočiti ovo pivo koje se pjeni i čuva ugljični dioksid. A Ivanka će nam uzeti još malo kisika svojim sjajnim glasom. Vrijeme je za karlovačku baladu. Dakle, jedno od najizvođenijih pjesama grada u Karlovcu. Ratko Pogačić je napisao glazbu, a Davor Radović, ako se ne varam, stihove. Sve sam do sada točno odgovorila. I gospodin Gravara. Majstor Gravara je na klavijaturama.